conosci. I temi. Malo je hladno noćas, a? Hajde uđi. Zgrabi ga! Što čekaš, kovu? Zgrabi ga! Sigurna si? Svakako, baš sve sam vidjela. Ne, kovu nije izdajica. Dobro, danas ću reći. Gdje da počnem? Kiara, Zira sprema zavjeru. Bio sam dio toga, ali više nisam. Zato jer te volim. Neće mi povjerovati. Ali pokušat ću. Kiara, moramo razgovarati. Kiara, ne želim da razgovaraš s njim. Ja ću razgovarati s njim. Skar nije uspio pobijediti mržnju i na kraju toga je uništilo. Sad prvi put čujem istinu o Skaru. Uistinu je bio ubojica. I vatra je ubojica. Ali ponekad ono što preživi izrasta u nešto puno bolje od predaka. Ako ima priliku. Odlično, kovu, baš kao što smo planirali. Ti! Ne, ja nemam nikakve veze s tim! Napad!